Aktualna društvena situacija često prednastavlja pitanje kome da idemo. Gdje tražiti odgovore i rješenja za mnoga životna pitanja? Za vjernika odgovor će uvijek biti Sveto pismo. Kome da idemo? Vjerska emisija u kojoj aktualiziramo biblijska čitanja. Kome da idemo? Hvaljen Isusi Marija, poštovani slušatelji, sve vas od srca pozdravljam i ovog tjedna u emisiji Kome da idemo. Pred nama je nedjelja Cvjetnica. Spominjemo se Isusovog slavnog ulaska u Jeruzalem, kada ga svjetina dočekuje uz poklik Hosana, ali spominjemo se Isusove muke i smrti kada ta ista svjetina uzvikuje neka se razapne. Ove godine slušat ćemo izvještaj muke po Mateju, taj izvještaj nekako najopširniji, ali istovremeno i najsvećaniji. U ovoj emisiji samo ćemo pročitati kojim slijedom se odvija Isusova muka, nećemo čitati cijeli izvještaj. Poslušajmo. Najprije slušamo kako Juda dogovara izdaju Isusa za 30 srebrnjaka. Zatim je posljednja večera. Isus ustanovljuje Euharistiju. Mjesto radnje sele se u Getsemanski vrt, gdje Isus proživljava smrtnu borbu. Znoj se krvavim znojem i izriče agonijsku molitvu. Oče, ako je moguće, neka me mimoiđe ovaj kaleš, ali ne moja, nego tvoja volja neka bude. Dolazi Juda, izdaje ga poljupcem, a vojnici ga uhićuju. Apostol Petar jednome vojniku odsječe uho, Isus mu ga zacijeljuje i poručuje: ko se mača lača, od mača i pogiba. Slijedi Isusovo ispitivanje, pred velikim svećenikom, pa pred Pilatom. Za to vrijeme Petar ga zataji. Juda očajava i vraća srebrnjake, želeći da oslobode Isusa. Pilat izvodi Isusa i Barabu, a okupljena svjetina odlučuje o njihovim životima. Razbojniku Barabi slobodu, a Isusu razapinjanje. Slijedi bičevanje, križni put, Golgota. Razapinjanje i umiranje u agoniji. Izveštaj o muci završava polaganjem Isusova tijela u grob i pečaćenjem groba. Kako kaže fra Bonaventura Duda, svi smo mi zaigrali u muci gospodina našega Isusa Krista. Svi smo mi na svoj način stavili svoj potpis optužnicama i presudama. Dok se zgražamo nad crnim izdajstvom, kukavičkim zatajenjem, lakoumnim Pilatovim pranjem ruku, svjetinom kojom manipuliraju narodni vođe, potražimo u samima sebi ne samo sučutnika, nego i krivca. Napravit ćemo glazbeni predah, a nakon toga pridružuje nam se fra Mario Crvenka. Ostanite s nama. Slušamo molitvenu zajednicu Srce Isusovo, Golgota. Golgoto, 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 pod križem tvojim sam sam, daleko od svijeta i zla, tu blažiš mi bol i otklanjaš trak. To gledam te u suzama, nisu pribili te čavli, nego moj grijeh, nisu ranili te ljudi, nego moj grijeh, nije probilo te koplje, nego moj grijeh, iako davno to je bilo, ti znao si me.
čavli, nego moj grijeh. Nisu ranili te ljudi, nego moj grijeh. Nije probilo te koplje, nego moj grijeh. Iako davno to je bilo, ti znao si me. Golgoto, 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 ja gledam te Kriste moj san, sva krvava i ranjena, to ljubav i glad te razabela. Da budem za tebe slobodan. Nisu pribili te čavli, nego moj grijeh. Nisu ranili te ljudi, nego moj grijeh. Nije probilo te koplje, nego moj grijeh. Iako davno to je bilo, ti znao si me. Nisu pribili te čavli, nego moj grijeh. Nisu ranili te ljudi, nego moj grijeh. Nije probilo te koplje, nego moj grijeh. Iako davno to je bilo, ti znao si me. Kome da idemo? Lijepi pozdrav svima još jednom, ukoliko ste nam se možda naknadno pridružili, Kome da idemo je u tijeku. U oči nedjelje Cvjetnice s vama su Iva Kuzmić, Siniša Conar i Anita Treščec, a od srca pozdravljam i fra Marija Crvenku koji nam se pridružio. Hvala Isusi Marija. Najljeg hvala. Fra Mario, na Cvjetnicu svake godine čitamo o Isusovoj muci. Bi li s nama podijelili vaš pogled na tu njegovu muku? Kako razumjeti tu patnju i smisao Isusova križa? Danas se po svim crkvama, kako ste rekli, čita muka Gospodinova. Te bih htio reći, ne ulazeći u detalje, ono što mene osobno diruje, to je Isusova muka nudi se kao put spasenja i kao poziv nama za njegovo nasljedovanje, supatiti. Supatiti s drugim, znači razumjeti smisao Isusova križa. Supatnja koja odiše ljubavlju izražava istovremeno i Božje praštanje. Krist oprašta Petru kojega je zatajio, ne? Oprostio je razbojnicima, oče oprosti jer ne znaju što čine. Oprostio je desnom razbojniku i Isus umire povikom predanja i nade, oče ruke tvoje predajem duh svoj. A i naši križevi, poput Kristova križa, u njemu postaju sakrament spasenja samo pod jednim uvjetom, a koji je ljubav, kako bi rekao, okupala. Živimo u mračnom i krutom svijetu. Oko nas stalno izvještaje o svakodnevnom terorizmu. Svijet živi na stalnoj granici između rata i mira. I postoji opasnost da se na to naviknemo, da postanemo neosjetljivi za muku, za trpljenje, pa čak i za smrt drugih ljudi. Pogotovo, recimo, nerođene djece. Slušajući izvještaj o Gospodinovoj muci, pozvani smo da izađemo iz svake ravnodušnosti. Otkako je Bog na sebe uzeo ljudsku nevolju, svako je učinjeno nasilje koje čovjek čini protiv čovjeka, to je uvreda Boga. Isus govori jeruzalemskim ženama, ne plačite nadamnom, nego plačite nad sobim vašom djecom. Zapravo, trebamo ustanoviti, jesmo li sposobni trpjeti s ljubavlju i bez mržnje poput Gospodina, ne samo sa sobom, nego i sa drugim, sa sučovjekom. Krist koji je o svojoj muci do kraja iskušan, oprašta onima koji ga izdaju, ponižavaju, koji ga izručuju smrti. Isus oprašta s križa, pa sam si zapitao, da li je to nama kršćanima, barem onima koji se busaju da su kršćani, da li smo mi svjesni da on oprašta umirući? Kako smo rekli, ove nedjelje koje je pred nama slavimo blagdan Cvjetnice, malo smo u cvijeću i slavlju, malo u muci. Pater Mario, kako to pomiriti?
A ja danas, kad slavimo nedjelju cvjetnice, sjećamo se i slavnog ulaska Gospodinovo Jeruzalem. Pred njim su bacali cvijeće, prostirali pute mantile, plašteve, izvikivali su parole blagoslovene koje dolazi u ime Gospodnje. Kakav to je bio prekrasan prizor. Ali nije čitav grad koji prihvaća Gospodina, ima i drugi. Jer će taj isti grad 5 dana kasnije izvikivati raspni ga raspni. Pa sam pitam, nije li to ponekad i u vlastitom životu tako? Najprije te slave i onda te razapnu. Idite kod Svete Euharistije i mi, Kristu, govoreći sada u navodnicima, prostiremo cvijeće na put. Ali ponekad sam i ogorčen, pa zaboravim da je baš Euharistija upravo mogućnost da se s njim, pa čak i bez cvijeća, poveže. Pa kako bi odbio da bio, kako srce mu je bilo da bilo, da se povežem s njime. I pokušajmo se na današnji dan, na dan cvjetnice, sjediniti s Kristom, pa recimo onako potiho, u srcu. Slava ti, Gospodine, umro si za mene, trpio si za mene, uskrisi mene. Idemo na još jedan glazbeni broj, pa ćete nam uputiti i završnu misao. Slušamo skladbu iz mjuzikla Uskrsli, Sasvim sam. Ti slavu želite, moju slavu sigurno ćete, moju slavu vidjeti. Istigao je čas kada proslavit će se Sin živoga Boga. Potresena mi je duša i što mogu reći oči, Izbavi me od toga, od ovog časa slave. Ali baš zbog ovog časa ti poslao si me na svijet, radi ovog časa slave. Hoćeš li ti otkloni ovaj gorki kalež od mene. Ali nek ne bude po mom, već naproti tvoja nek vrši se volja. I sada moram umrijeti, nikog nema pored mene, spavaju prijatelji. Okružuje me tama, evo stiže čas zbog kojeg sam poslan na ovaj svijet, ne ostavljaj me samog. Sasvim sam. Kome da idemo? Evo, pri samom smo kraju današnje emisije Uči cvjetnice. Fra Mario Crvenka je danas s nama. Fra Mario, pred nama je veliki tjedan, sveto trodnevlje. Pa za kraj, što biste nam još stavili na srce za tjedan koji je pred nama? Ovaj izvještaj o smrti, ja ću reći, našeg brata i Boga Isusa Krista, potiče me na razmišljanje. Stoga samo nekoliko misli, onako kad budemo imali vremena ovoga tjedna, da malo o njima promislimo. Ja si ovako mislim. Sudbina onih koji daju život za druge je baš ta da umiru dajući ga. Kao iz prirode primjer, kao pšenično zrno, kao gomolj krumpira, kao koštica ploda i svaka sjemenka iz koje raste novi život. Sve to umire, biva odbačeno i zaboravljeno. A tako i ja si mislim. I ja trebam zauvijek znati da ću za sve ono što donosim u životu umrijeti. Biti u tišini odbačen jer sam postao nepotreban. Pomiriti se s tim pravo je životno umijeće, jer u tom pomirenju, u potpunom pristajanju na to umiranje, krije se najbolji plod, plod duboke radosti nad životom, jer iza smrti dolazi novi život.
Stoga bi želio danas zahvaliti Kristu za njegovu smrt, zato što je iz ljubavi prema meni, bio kakav god ja bio u duši i srcu, svojom smrću dao mome životu smisao. Bogu mome želim zahvaliti jer On me nosi na 1000 krila, On me grli s 1000 razapetih svojih ruku, On me hrani s 1000 plodova. Ne zaboravimo, On je moj Bog, kod njega sam kod kuće, On me neizmjerno voli, ne zaboravimo to. I ja bih rekao ovako tiho, Kriste, hvala ti za tvoju smrt na križu. Pa neka nam svima bude za sljedeći tjedan ovo na srcu. Blagoslovljeni dolazeći tjedan. Fra Mario, hvala vam na ovim lijepim riječima. Hvala i vama, poštovani slušatelji. Ponovno smo s vama za Uskrs. Do tada, srdačan pozdrav i do slušanja. Kome da idemo? Emisiju proizvodi Ured za pastoral u medijima Varaždinske biskupije.